Ministrica poljoprivrede Marija Vučković posjetila je Požegu te odradila radni sastanak s poljoprivrednim proizvođačima, predstavnicima lokalne samouprave, udrugama. Povod dvije elementarne nepogode koje su zadesile županiju početkom i krajem mjeseca lipnja. Ministarstvo poljoprivrede hitnim postupkom uputilo i financijsku potporu male vrijednosti. Napomenut ću da je Ministarstvo poljoprivrede odlukom Vlade rasporedilo, odnosno odobrilo Požeško-slavonskoj županiji 20 milijuna kuna koje će se kroz program potpora male vrijednosti isplatiti poljoprivrednicima pomoć za sanaciju šteta koje su imali u poljoprivredi. U ovom trenutku gradska i općinska povjerenstva izrađuju procjene šteta. Kada budemo imali unesene štete u registar, u tom trenutku će Županija Požeško-slavonska raspisati javni poziv, odnosno javni natječaj na koji će se onda poljoprivrednici prijaviti. Te će, ističe Jozić, po hitnom postupku doći i do isplate sredstava. Kada je riječ o prvim procjenama ukupne štete, one se broje u desecima milijuna kuna. Preliminarne procjene koje su unesene u registar, dakle u onom roku zakonskom u kojem općinska i gradska povjerenstva to moraju dostaviti, je na razini 78 milijuna kuna. To je nešto manje u odnosu na ono što smo mi kao prve nekakve procjene saznali u roku 3 dana nakon prirodne nepogode, a razlog tome je vjerovatno zato što su usjevi koji su osigurani, oni ne zadovoljavaju uvjet zakona o ublažavanju posljedica prirodne nepogode, pa oni sami tim se ne unose registar. Koliki će iznos biti do kraja još se točno ne zna. Posebno su nastradali višegodišnji nasadi, a kojima će biti potrebne godine da se obnove. Ministrica Vučković dodala je, sastanak je bio prilika da se čuje glas poljoprivrednika. Iako je više mjera kojima se želi ublažiti posljedica elementarne nepogode, ministrica posebno izdvaja onu P2.1, obnova poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala. Operacija P2.1 nije namijenjena otklanjanju privremenih posljedica, zato služe programi pomoći koje radimo po događaju. Ona je namijenjena onima čije su štete, nažalost, toliko velike da neće moći, da njihovi nasadi ili druge vrste poljoprivredne proizvodnje neće moći davati prihode ni u idućim godinama. Mi smo napravili niz olakšica prilikom promjena ovog tipa operacije nakon potresa koji je pogodio Sisačko-moslavačku i druge županije, pa ćemo takve olakšice nastojati primijeniti na području ove županije. Za detalje natječaja ističu treba se pričekati konačna procjena štete. Ono što je nažalost u cijeloj priči poznato je činjenica da su brojni proizvođači pretrpjeli štete. Prvenstveno oni na području gradova Požege, Pleternice, Kutjeva te općina Jakšić i Kaptol. Značajne su i u vinogradarstvu, jednoj od okosnica Požeštine. Naši članovi su pretrpjeli velike štete, najviše lokacije u Hrnjevcu, Venju. Svakako je, zahvaljujem se i županici i ministrici na ovom radnom sastanku. Mi ćemo svakako koristiti sve mjere koje će nam biti ponuđene. Ona vinogorja, odnosno oni lokaliteti koje sam spomenuo, su broje 100% štetu. Slične su zabilježene i na ratarskoj proizvodnji. Brojni ratari još uvijek štete zbrajaju. Mnogi su se, nažalost, morali oprostiti od ovoljetne žetve. Ratar sam, obrađujem 100 hektara zemlje i sad u ovom nevremenu sam, a 90% površina mi je bila totalna šteta. Gdje ću se uspjeti uključiti u koju mjeru, a sad trenutno sam nešto financirao sam, nešto na načine, ne znam, uz prijatelje neke i tako, uglavnom sam 90% već šteta sanirao. Veći broj proizvođača na području Požeštine svoje nasade i površine je i osigurao. Uglavnom smo mi koji smo veći proizvođači osigurani, međutim, to samo osiguranje nije donijelo ni blizu onaj dohodak koji bi mi imali, budući da smo bili pred žetvom koja bi bila rekordna, jel, po prinosima, isto tako i cijenama koje nisu, jel, u zadnjih par godina bile. Tako da i nama je tu po nekakvom hektaru dosta velik gubitak, znači između 2 i 3 tisuće kuna, sigurno sa nekakvim dobrim prinosima. Međutim, to je uvijek tako, ako nešto dobro radite, onda naravno više ste ulagali pa ćete više izgubiti, jel.
Kada je u pitanju osiguranje, brojni proizvođači imali su neugodna iskustva, niža procjena štete nego što je, rijetka osiguranja od suša, vrijeme kada osiguranje kreće, a koje se često ne poklapa s vremenom nastanka štete, samo su neki od problema s kojima se poljoprivrednici susreću. Iz ministarstva ističu, u politiku osiguravajući kuća ne smijemo se miješati, no dijalozi su konstantni, sve u cilju pronalaska najboljih rješenja. Tu je i mjera 17.1, osiguranje nasada i površina, a koju iz godine u godinu poljoprivrednici sve više prepoznaju, posebno oni iz područja Zlatne doline. Oni se osiguravaju iznad prosjeka. Mi u posljednje 2 godine imamo između 9 i 10 tisuća prijavitelja na našu mjeru 17, na naš javni poziv, pri čemu Požeško-slavonska županija, poljoprivrednici iz Požeško-slavonske županije prema prošlogodišnjim podacima, nove još nemaju, skoro su na 10% u odnosu na ukupnu alokaciju. To govori o njihovoj velikoj svjesnosti i opasnosti i o njihovoj velikoj odgovornosti. Na sastanku se razgovaralo i o drugim problemima poput poljoprivrednog zemljišta, a kako je istaknuto, pomoć u ovoj elementarnoj nepogodi bit će brza i efikasna.